Izuzetno mi je zadovoljstvo danas biti ovdje s vama, jako nas je puno. Nakon što je gradonačelnik govorio, sve vas pozdravio, ne bih htjela puno dužiti, ali doista treba pozdraviti ovdje sve zaposlenike vrtića, ravnateljicu, također nadležne urede, obrazovanje i izgradnju, predstavnike mjesne samouprave. Puno nas je ovdje jer nam je doista jako stalo od ovih projekata i danas smo veseli i zadovoljni da je 7. vrtić u našem mandatu otvoren. Imamo mi tu još puno posla i puno projekata. U utorak ovaj tjedan, dakle, bili smo u Gajnicama gdje smo također otvorili vrtić, tada smo govorili o zapadu grada, zato što smo zapravo do sada, ovih kojih brojimo 7, pa bit će 8, 9 i 10, najvećim dijelom koncentrirali na istoku grada. Tako da ovaj sljedeći val investicija bit će u većoj mjeri fokusiran na zapad, ali kao što je gradonačelnik upravo rekao, paralelno gradit će se i veliki novi vrtić u Boroviju, tako da i dalje ćemo unapređivati mrežu. Ono što je važno je, dakle, inicijalni ovaj tempo koji doista su, evo, kao što kaže gradonačelnik, svi uredi morali smo jako stisnuti i jako se dobro povezati da ovaj tempo uspijemo ostvariti, da istovremeno radimo na razvoju preko 30 projekata, na implementaciji 15 projekata, samo vrtiće govorim. To je ogroman organizacijski pothvat i zahvaljujem svima koji u njemu sudjeluju. Ali, znači, već sada, nakon 3 godine, mi doista vidimo velike, velike pomake naprijed. I ono što nas izuzetno veseli je da ćemo zapravo u narednim godinama, otvaranjem još, dakle, sigurno 15 ili više novih objekata vrtića, mi zapravo raditi isključivo na unapređenju kvalitete naših gradskih vrtića, koji su već sada daleko najbolji. Dakle, mislim da to nitko u to ne sumnja, ali su, kao što znamo, sa velikim brojem djece, velikim skupinama i mi ćemo u narednim godinama unaprijediti, dakle, i poštivanje državnog pedagoškog standarda s jedne strane i ono što je roditeljima jako važno, omogućavati zapravo upis najbliže mjesto stanovanja. Za to je potrebna ta mreža i zato su nam potrebni objekti doista u svakom naselju i ono što ćemo također moći u narednim godinama, tamo gdje možda imamo objekte koji trebaju pažnju, dakle koji su stariji, koje treba zamijeniti, koje treba osuvremeniti, svime time ćemo se baviti. Želimo doista ono što je već sada, uvjerena sam, najbolji sustav predškolskog odgoja i obrazovanja u Hrvatskoj, da bude još bolje, da bude nešto na što ćemo se na europskoj razini moći ponositi. To je ono što želimo.